Pozdravljam devetaše, evo nas u novom video druženju. Ovaj put pokazat ću vam ono što vi trebate uraditi i način na koji trebate napraviti vaš sajt. Taj sajt koji vi napravite, meni ćete spremiti na mail. Ali prvo ćemo kazati način na koji vi trebate napraviti sajt. Znači, prvi korak u vašem poslu je sljedeći, da ćete reći novi sajt. Znači, ovdje se sad pita ime sajta. Ime sajta vjerojatno ćete dati na osnovu teme o kojoj ćete raditi sajt. Znači, tema će biti proizvodna, vi možete raditi o bilo čemu. I znači, tu ćete dati ime neko, na primjer, lupam Neum. Ovdje dolje, local site folder, pita vas gdje ćete vi to spremiti u vašoj mapi. Znači, ja ću to spremiti u dokumente, ali ovdje mi nudi neki generički sajt koji mi baš ne odgovara, stoga ću staviti drugi neki sajt, naziv sajta. Neum 2. Zašto sam stavio Neum 2? Zato što mi već gore Neum, vidite ovdje znak X, nije korektno ime, zato što sam očito već ranije dao ime nekom sajtu Neum, pa zato me je upozorio sa X-om i ovom crvenom bojom da nešto nije u redu. Ali nemojte se brinuti za tu pogrešku. Znači, kreiran je sajt Neum 2, snimit će u mapi Neum 2 i save. Evo ga. Sad će on pripremiti. Evo ga. Sajt je Neum 2. Naravno, nemamo još ništa. Ali vi nećete sad raditi na način koji ste vi radili u 8. razredu, nego na jedan drugi način. Tako što ćete reći new, nećete više reći novi dokument pa odabrati HTML, ne. Nego imate ovdje nekakve predloške, template. Možete uzeti ovaj basic template, najjednostavniji, i možete ovaj prvi gore, multicolumn. Ok. I kreirat ćete. Evo ga. Malo sačekamo dok on to završi. Evo ga, već on ima nekakav kod ubačen u sebi. Naravno, ova stranica za sada nema ime i mi ćemo dati ime, save. Kad kažemo save, on će nas pitati kako ćemo dati ime ovoj stranici koju sad vidimo. Neka bude početna, zapravo ne možemo početna, nego podsjetna. Evo ga. Često se početna stranica zove indeks. Evo redu. Da mi vidimo kako ona izgleda, evo mi ćemo sada to pogledati. U mojim dokumentima imamo mapu Neum 2. Evo vidite. I evo početna. Ali vidimo tu imaju neke mape već od ranije, images i CSS. Dobro, evo. Pogledajte. Evo naše stranice. Za sad je to prijedlog stranice. Znači, mi ovdje ćemo nešto upisati umjesto. Ovdje ćemo umjesto ovih izbornika staviti svoje izbornike. Umjesto slike staviti svoju sliku. Ovdje neki tekst. Dalje, ako možemo umjesto ovih stvari staviti nešto svoje, ma ne moraju biti 4 elementa, nego mogu 2 ili 3, kako želite. Sve što smatrate viškom, vi to lako možete izbaciti. Možda i ovdje ne želite baš na ovaj način. Vidite ovi efekti kada ja pređem preko da se promijeni slika. I ovdje dole imate podnožje. Otprilike tako bi trebala biti ta nekakva uvodna stranica. Vratimo se mi na naš Dreamweaver. Pogledajmo. Evo ga. Ovdje vidimo izgled uživo kako izgleda naša stranica, a ovdje je dolje kod. Malo ćemo analizirati izgled ove stranice i ovaj kod dolje. Ako kliknemo ovdje gdje piše simple, pogledajte što je on označio. Evo ga. Ali prije nego što krenemo dalje, pogledajte, ovdje se nismo do sad previše zadržavali. Kako biste vi čitali ovo što vidite ovdje? Da se naš HTML stranica sastoji od zaglavlja i tijela.
U zaglavlju su neki opći podaci. Evo vidimo. 3 nekakva meta podatka, pa title, pa link. Evo pogledajmo kako to izgleda. Evo ga, zaglavlje, jedan meta podatak, drugi, treći, pa title, pa link. A onda imamo tijelo. U tijelu se nalazi jedan dio, sekcija, odjeljak, odnosno tag div. To se nalazi u tijelu. Ali što se nalazi unutar diva? Div je u stvari kao nekav kontejner na koje mi stavljamo druge HTML elemente. Da vidimo sada ovako. Taj naš div sastoji se od jednog headera, sekcije, dva elementa div koji se nalaze unutar toga većeg diva i na kraju znači podnožje footer. I sad ako kliknemo header, zaglav, da mi vidimo od čega se sastoji taj naše zaglavlje. Od taga div i taga nav. Pa idemo mi vidjeti što nam je to u biti. Ako kliknemo ovo ovdje, ona se automatski prebaciva u kodu gdje smo. Vidite, ja sam klikao simple, evo vidite gdje smo mi. Evo ovdje. Pogledajte. Tag simple, odnosno naziv simple, nalazi se unutar taga H1. Zašto mi ne bismo ovdje napisali poruku dobrodošlice? Dobrodošli na stranice općine Neum. Evo ga, poruka dobrodošlice. E sad, evo ga ovdje. Sada smo ovdje na ovom drugom odjeljku gdje je ovaj izbornik. Pogledajmo malo sad gdje nam je ovaj izbornik nešto. Evo ga. Vidite gdje. Što je ovo? Ovo gdje piše about, unutar se nalazi taga li. To je list item, stavka koja se nalazi unutar, znači unordered liste, znači nekakvih grafičkih oznaka, kao nabrajanje. A sve se to nalazi unutar taga nav. Vidite ove oznake. Klas. I ovdje klas. Mi smo to spominjali prošli put kada smo radili stilove. Znači u klasi koja se zove secondary header bit će opisano kako će izgledati elementi unutar taga nav. Znači sve unutar taga nav što se nalazi bit će opisano u ovome ovdje. A gdje je to opisano? Gdje se to nalazi? Pa čim vidite ovaj naslov tekst klas jednako nešto, očito se taj opis nalazi u CSS datoteci. Evo, to je ova datoteka, multi-column template. Evo ga. Vratimo se mi ovdje. Evo, samo malo da pojasnimo, malo prije kad smo bili gore, dobrodošli na stranicu općine Neum. To je to. Vidite, to se nalazi unutar ovoga diva koji je opisan klasom primary header. Sad ćemo mi pronaći što nam to piše u primary header klasi. Evo ga, kontejner. Primary header. Idemo naći. Evo ga, primary header. Kaže širina 100%. Background color, evo vidite koja je to boja. Upravo ona koja je u pozadini dobrodošla na stranicu općine Neum. Ovo padding top, to je znači u odnosu na ovaj tekst dobrodošli na stranicu općine Neum, koliko ćemo mi imati na sve strane, znači slobodno, da ništa nemamo. Evo pogledajte sad, ako bismo ovdje top umjesto 10 promijenili na 30. Vidite sad kako je povećano, jel? Ovdje je preveliki razmak. Zato ćemo mi ovdje smanjiti na 10. Da vidimo sada. Pardon, otišlo je 100. 10.
vidimo kako je sada u redu. Dalje. Border bottom, znači border je bordura, dolje je 2 piksela. Ako stavimo 20 piksela, vidite te bordure kako se odmah reflektira, ali to je naravno previše. Znači već su tamo izabrane stavke koje nama odgovaraju. Znači ovdje je naravno boja bordure. Znači sve tamo što je ovdje prikazano, očito je negdje u CSS fajlu definirano kako će to izgledati. Evo toga CSS fajla. Mi se vratimo na našu početnu stranicu i idemo dalje. Došli smo do ovdje gdje vam je ovaj kod, navigacijski kod, gdje će biti nekakvi izbornici. Evo ako kliknemo About, evo vidimo što nam tu piše. Naravno da ćemo mi umjesto ovoga staviti, evo recimo, o nama. Zatim umjesto riječi work stavit ćemo povijest. Umjesto riječi portfolio neka bude kultura. Dalje. Umjesto riječi services neka bude sport. Neka ovdje na kraju bude kontakt. Naravno, sad nam je ovi donji kontakt bespotreban, suvišan, stoga ćemo ovu stavku izbrisati. Znači nije dovoljno izbrisati samo tekst kontakt, nego izbrišite ta stavku kao da je ona ne postoji. I evo ga. Sad smo mi izbrisali. Ali primijetite sad. Što se da primijetiti? Ovdje imamo 5 stavki, jednostavno ova zadnja je izbrisana, ali ove nisu sada raspoređene simetrično ovdje. Jednostavno ovdje fali stavka. Sad bismo mi ovo nekako trebali simetrično rasporediti. Pa kako, gdje naći to? Pa očito u nekakvom opisu onoga elementa unutar koga se ovo nalazi. Vidimo, ovdje nije taj opis, idemo naviše, evo ga. Klasa secondary header. Idemo sad pronaći klasu secondary header. Naravno, sve su te klase opisane u CSS failu. Evo ga. Da vidimo što nam kaže. Širina 100%. Background color, vidite koja nam je background color. To nam je ova siva boja pozadine, jel? Redu. Dobro. Samo malo da vidimo. Dobro. Vidite, ako bi smo mi ovdje promijenili recimo 80%, vidite kako bi to izgledalo. Znači, ali obzirom da mora biti simetrično prema gore, onda bismo trebali, znači, to 100%, znači kao što je i ovaj dio dobrodošli na stranice općine Neo. Dobro, pogledajte malo. Ovdje imamo koliko stavki? 1, 2, 3, 4, 5. Malo prije bio još jedna, to je 6. Vidite ovdje secondary header koji se odnosi na nabrojanu listu i list stavke te liste ima širina. Znači, neka stavka treba široka biti 16%. Zašto 16%? Pa zato što je 16 puta 6 otprilike je blizu 100. Ali sad mi imamo 5 stavki.
Pa ako 5 stavki želimo rasporediti na 100% širine, onda svaka stavka bi trebala zauzeti 20. Jer vidite sad kako su nam se ovi izbornici ravnomjerno rasporedili. Znači svaka ova stavka treba zauzeti 20%. Idemo dalje. Znači već polako smo uredili neke gradivne elemente. Evo vidimo ovdje, što nam je ovo? Kad kliknemo tu želimo vidjeti sadržaj. Pazite, zašto ga ne prikazuje? Zato što smo ostali na CSS-u. Zato ovdje prebacimo na source code, evo ga. Kad kliknemo, evo ga, toga piše content heading. Sad vi možete ubaciti bilo što. Recimo zanimljivosti o Neumu. Naravno da ćete sada umjesto ovoga generičkog nekog teksta ubaciti svoj neki tekst. Evo, tu imamo 2 odlomka. Gdje su 2 odlomka? Evo ga. Ovo je jedan odlomak, vidimo, počinje tagom P, završava tagom P. Ovo je drugi odlomak. Vi sad mjesto ovoga teksta ubacite svoj tekst o Neumu. Evo možemo mi na internetu pronaći nešto o Neumu i lako nam je to kopirati. Evo ga. Kopiramo. Ctrl+C kopirali i naravno vratimo se ovdje. Sve ćemo mi to zalijepiti između ova 2 taga P. Evo ga. Ctrl+V zalijepili. Evo ga. Zalijepili. Evo ga. A onda ćemo dalje umjesto ovoga dolje nešto još drugo zalijepiti. Evo ga. Kopiramo i zalijepimo ovdje gdje trebamo i to je to. Evo ga. I sada mi imamo, a što nam je ovo ovdje? 400 puta 200. Vidite, već je on označio, kad smo klikli ovdje, on nam je značio, aha, što je to? Slika. Slika koja se treba naći gdje? Unutar mape images, evo ih ovdje, i tu je neka slika JPG. Sad mi trebamo, znači, sad naći nekakvu sliku na internetu. Idemo pronaći neku sliku na internetu, Neuma. Evo mi otkucamo ponovno na Google, Neum, i slike su tu, images, i sad kažemo, evo neke slike. Tu sliku naravno mi tu trebamo snimiti, spremi sliku kao, pazite gdje mi spremamo. Spremit ćemo je tamo gdje treba ova nama slika već biti. To je u root folderu našega sajta. Root folder našega sajta je Neum 2, ako se sjećate na početku smo odabrali, Neum 2, a gdje nam slike trebaju biti? U mapi images. Evo, tu ćemo mi spremiti sliku, neka se zove Neum 1. Slika JPEG spremi. Ok. Sad pogledajte što mi ovdje sad trebamo uraditi. Evo ga. Vidimo mi sada da se slika Neum 1 nalazi tu, jer smo je spremali. Samo ćemo ovdje umjesto ove nekakve slike generičke staviti Neum 1. Eto ga. Sad smo to lijepo rekli. Idemo korak po korak. Sad, pazite ovdje. Možda nam ove stvari ne trebaju sve. Evo ga. Kad sam klikao na ovo, on mi je označio nešto. Označio kao to je nekakva slika. Slika nekakva, ali naravno ta slika se nalazi, ako pogledamo šire, unutar nekog odlomka P. A taj odlomak P unutar taga div koji je opisan klasom columns.
a taj div unutar drugoga taga koji je opisan klasom rov. Vidite, klasa rov obuhvaća sve, a ova div obuhvaća ovoga. Ovaj ovdje div obuhvaća ovoga drugog. Znači jednostavno to su nekakvi dijelovi. Jer sad mi trebamo vidjeti što nam kaže o klasi columns. Možemo vidjeti što kaže o klasi row, a što kaže o klasi columns. Pa idemo u naš predložak. Klasa row i klasa columns. Evo ga columns. Širina 25%. Zašto 25%? Koliko ovdje imamo kolumni? 4. Ako nam je viška jedna, onda bismo je mi trebali izbrisati. Pa kako ćemo izbrisati? Dođemo ponovno na našu početnu stranicu. Evo ga, označimo ovu i kažemo desna tipka miša izbriši. Evo ga. Ok. Sad imamo 3, ali nam je sada ovo dolje pojavilo se namjesto ovoga, to ćemo mi potjerati. Evo kako, na koji način. Malo prije smo rekli širina je bila 25. Širina svakog ovoga dijela je 25, ali su bila 4 dijela, 4 elementa. 4 puta 25 bit će 100%. Ali sad imamo 3, pa ćemo staviti 33%. Evo, sad je ovo rasporedilo na 3 elementa. Sad mi trebamo ovdje odabrati što želimo. Možda ovdje želimo nešto staviti. Možda vidimo što nam je to. Možda mi želimo doista ovdje staviti nekakvu sliku. Ispod te slike bit će nekakav naslov koji nam govori o toj slici. Možda ćemo ovdje staviti recimo sliku igrališta, a ovdje nešto pričati o tome kako je nogometni klub Neum pobjedio u nekoj najnovijoj utakmici. Ovdje sliku škole, pa možda pisati o upisu u srednju školu u Neum. Ovdje sliku nekog hotela, pa nešto pisati o turizmu u hotelu i davati odgovarajući naslov. Ali ako mi to pak ne želimo, onda mi to možemo sve izbrisati. Samo trebate onda znati gdje ćete početi brisati tako da sve izbrišete što želite. Evo na primjer, ako mi smo sad klikli na ovaj dio. Evo vidite, što je sad odabrano. Evo ta 3 dijela. Aha. Sad ćemo se mi samo malo gore pozicionirati da nađemo. Jednostavno ovdje se trebate naučiti pratiti. Evo ga. Sad je sve. Da sad mi ovo izbrišemo, div, onda bi sve ovo bilo izbrisano. Gdje mi taj div možemo izbrisati? Taj div se zove div row. Pogledajte malo ovdje. Čega se sastoji ovi div? 1, 2, 3, 4 diva. I mi to možemo izbrisati bilo koji div. Evo, ako želimo ovi izbrisati, označili smo ga ovdje, vidimo. Sad mi kažemo izbriši. Ako želimo još jedan izbrisati, označimo ga izbriši. I ako smo to mogli i ovdje izbrisati. Pa pazite, sad je taj naš div nije baš dobro raspoređen, odnosno 2 su elementa, a malo prije su u početku bila 4 elementa, ali mi bismo to mogli podesiti u odgovarajućim svojstvima, odnosno klasama row i columns. Vratimo se tamo. Row i columns. Sad više nije 33, nego će jedna, obzirom da imamo 2, biti 50%. Evo, sad je raspoređeno lijepo na 50%, svaka će zauspati. Jer smo zaključili da nam ne treba toliko puno prostora. Sad mi možemo reći, aha, ovaj dio ovdje, da li nam treba ili ne treba, vaš izbor, ali kako ćete vi to odabrati, recimo, ako vam ne treba.
ako vam treba iskoristiti. Evo, left column, right column, evo vidite gdje je to. Da vi samo pratite gdje se nalazi left column, unutar kojega taga H2. Gdje se H2 nalazi? Unutar taga div. Vidite kako se ovdje selekcionira taj div. To je taj div lijeva kolumna. A što je ovi div? On obuhvaća očito i jednu i drugu kolumnu. Jer vidite kad sam ovdje, označena ova kolumna. Kad sam ovdje, označena ova kolumna. A očito taj neki div koji sam upravo sada označio obuhvaća obje ove kolumne. To uostalom možete pratiti ovdje. Vidite div koji je opisan klasom row block display, evo ga, unutar sebe ima dva diva. Div column half left, evo ga, klasom tom opisan, i ovaj drugi div. Ako želimo cijeli taj div izbrisati, označimo i kažemo delete. I sada toga dijela nema. Ostaje nam ovaj dio. Što nam je ovaj dio? To je neki div, vidite, opisan klasom social, koji unutar sebe ima 4 nekakva taga P. Evo, 1, 2, 3, 4. Ako nam ni to ne treba, trebamo jednostavno naći div opisan klasom social. Evo ga ovdje. Vidimo div opisan klasom social, u sebi ima 4 paragrafa. Kad kliknemo na ovi jedan paragraf, unutar sebe on ima sliku. Upravo je to. Div opisan klasom social, unutar sebe ima paragraf P, a koji unutar sebe ima sliku. Ako mi želimo ovu sliku označiti, pa reći briši sliku. On briše sliku, slika je ta nestala, jel? Ali nam je malo ostalo ovo ne baš lijepo. Možemo izbrisati i ovaj odlomak P. Iako da smo brisali odlomak P, unutar njega bi izbrisali i njegovu sliku. Evo, kao što smo sada uredili. Ali sada imamo dvije ove stavke, a naš prostor je puno veći. Očito da bismo trebali ove dvije stavke rasporediti da nam zauzima cijeli prostor. Što mislite gdje bi se to moglo nalaziti, gdje bi mi to mogli? Pa ja pretpostavljam da bi to moglo biti ovdje u ovoj klasi social. Pa idemo vidjeti što nam kaže klasa social. Evo klasa social. Da vidimo. Aha, social ikon, evo ga. Social ikon. Ikone. Širina svake ikone je koliko? 25%. Obzirom da smo dvije izbrisali, a želimo to rasporediti duž cijele dužine, onda će svaka biti 50%. Evo vidite kako je sad to lijepo raspoređeno. I na kraju dolje imamo podnožje i ovdje vi trebate samo ukucati što vi želite, tko je uradio, evo na primjer proizvodnja 2000, evo piše 20, mi ćemo staviti 19, ovdje kažete napravio Roko Matić, na primjer. A ovdje naravno proizvodnja je 2020. godina. Ok, evo mi smo podelili tu početnu stranicu i sada mi trebamo napraviti nešto o nama, nešto o povijesti, nešto o kulturi, nešto o športu. Na ovaj način, kao što smo sada radili, možete vi napraviti sve stranice, ali to bi oduzelo bi vama previše vremena. Stoga ćemo mi sada reći ovako. Idemo mi napraviti novi dokument, novu HTML stranicu. Odnosno, ostale ćemo stranice praviti na način kao što smo lani pravili stranice. Evo ga. Ova stranica koja još nema ništa, napisat ćemo o nama. Evo, čisto naslov da imamo. Spremit ćemo ovu, neka se i ona zove o nama. Spremi, ok. I što ćemo mi sad? Vratiti se na početnu stranicu gdje nam piše o nama, da vidimo.
Evo ga nama. Mi sad trebamo postaviti link. Link trebamo postaviti na tekstom o nama. Pa kako ćemo mi to postaviti link? Koji je tag za link? A. Evo ga, samo ćemo naravno ovo o nama odavde izrezati i zalijepiti ovdje. Evo. Što se tiče izgleda nije se ništa promijenilo, ali sad mi trebamo reći gdje ćemo ići. Href je svojstvo koje nam kaže gdje mi idemo. Idemo na stranicu koja se zove o nama. I sad ćemo mi to sve spremiti. Save all. I pogledati kako to izgleda na našoj stranici. Sad ćemo mi naći našu stranicu. Evo ga, početna. Evo što smo mi tu radili. Naravno ovo nismo popunili. To vi odaberete što želite, da li želite. A onda kad kliknemo o nama, on će nas odvesti na novu stranicu. Znači jednostavno na ovaj način vi ćete poput kakve slagalice formirati svoje stranice i napraviti sve što treba. Tako i za povijest, za kulturu, za šport, za kontakt. Naravno ne morate vi imati toliki broj stranica, dovoljno je 2-3 stranice, ali navigacija mora biti na ovoj početnoj stranici. A što smo mi kroz današnji video uradak vidjeli? Ponovili smo u biti osnovne HTML tagove i da znamo lijepo povezivati ono što vidimo na nekom predlošku sa kodom koji je prikazan. Dobro, nakon što ste vi sve to uradili, napravili stranicu, vi to meni morate poslati na mail. Način na koji ćete to poslati je sljedeći. Znači vi znate da se u dokumentima nalazi mapa Neum2. Evo, vratimo se, evo tu nam je naša mapa Neum2. I sada mi to želimo poslati. Obzirom da želimo poslati mapu i sve što se nalazi u toj mapi, mi jednostavno želimo to komprimirati. Zašto komprimirati? Pa ovu cijelu mapu mi ćemo komprimirati u jednu datoteku, zipanu datoteku i tu zipanu datoteku ćete poslati meni. Komprimirana datoteka koju ćemo nazvati, evo može Neum2, evo nam je nudi Neum2, ok, eto ga. I sad vi ovu datoteku komprimiranu Neum2 spremite meni na mail i to je to. Kad ja to raspakiram, ja ću dobiti cjelokupan sadržaj vaše mape. Pregledati to što treba i ocijeniti. Sa ovim današnjim video uratkom malo smo požurili iz jednog prostog razloga da vi dobijete na vremenu da možete duže vremena raditi taj uradak, jer ipak vi ove godine ranije završavate, pa sve to treba i uraditi, a ja to trebam pregledati. Pa stoga smo malo požurili na ovaj način, nismo čekali narednih tjedan dana, nego smo na ovaj način to riješili. Za sutra ćemo zakazati jedan video sastanak putem Zooma gdje možemo govoriti o ovome što smo danas pričali, ali moramo govoriti i o jednom zadatku iz programa Tehnička kultura i moram vam nešto pojasniti ono što sam ostavio kao PDF dokumente o logičkim sklopovima. Pa stoga se vidimo sutra.